a i hvala vam na dolasku. Svoju bi izjavu želio početi jednom činjenicom. Premda, makar i ako se nalazim na jednoj ovakoj konferenciji i sjajnoj znanstvenoj debati, ja sam dva puta cijepljena osoba. U studenom 2021. zbog izuzetno teškog zdravstvenog stanja morao sam u bolnicu na operativni zahvat i pravila su bila jednostavna. Ili se cijepi dva puta ili, u mojem slučaju, nećeš moći hodati. Bio sam u bolnici 10-15 dana kao dvostruko cijepljena osoba, izašao sam van živ i zdrav, ali sam jednako tako nakon toga, dolazeći na kontrole, svjedočio nepobitnim činjenicama da su cijepljene osobe dolazile i ulazile u zdravstveni sustav šireći COVID. Dakle, moja je poruka potpuno jednostavna i jasna. Ovakve konferencije kako i smo nazočili jučer u Hrvatskom saboru i danas ovdje održavaju se u svim zemljama Europske unije, pa i u svim zemljama svijeta. Normalno je, razumno je i potrebno je o svemu onome što se događalo tijekom pandemije razgovarati i nakon što je ona završila. Čak štoviše, potrebno je o njoj razgovarati upravo ovako kako će se danas ovdje razgovarati, a to je znanstveno utemeljeno i sa puno uvjerenja. Biće mi veliko zadovoljstvo i dalje danas pratiti radove sjednice, odnosno debate, a onda, nakon nekoliko trenutaka, evo, pozvat ću vam i zamoliti gospodina Andriju Klariću da vam se obrati. Gospodine Klariću, izvolite. Hvala.